Ko smo mi? Hrvati! Šta smo mi? Sokolovi! Što smo mi? Sokolovi. Otkad smo tu? Od 7. stoljeća. Čija je zemlja? Naša. Što nas spaja? Domovina. Što nas hrani? Ljubav. Čija je kruna? Tomislava. Čija je suza? Hrvatska. Zemlja je naša, krv je odavna. Tomislavova kruna je slavna. Vjera nas vodi, ljubav nas hrani. Od 7. stoljeća mi smo čuvari. Tko je prvi? Branitelji. Što su oni? Ratnici svjetla. Što nas vodi? Vjera. Što nas diže? Snaga Krista. Zašto smo tu?